Otvaram 7. sjednicu vlade Crne Gore. Imali primjedbi na zapisnik sa 6. sjednice? Ako nema, usvajamo zapisnik sa 6. sjednice. Pred vama je predlog dnevnog reda za 7. sjednicu. Da li neko ima predlog za dopunu? Izvolite, krećemo redom. Potpredsjednik Konjević. Zahvaljujem, predsjedniče. Imao bih dvije stvari. Jedna je informacija o prijedlogu donacije Ministarstvu odbrane Ukrajine i ona je označena stepenom interno, pa bih zamolio da o njoj razgovaramo shodno proceduri na vladi.